U toj mojoj školi dolaze najbolja djeca. Ako ne vjerujete meni, kazat će vam moja vjeroučiteljica. Učenici osnovne škole Avdo Međedović u Selakovcu spremili su prigodan program prezentujući prisutnima šta su oni naučili iz predmeta islamska vjeronauka u prethodnom periodu. Pored velikog broja roditelja, programu je prisustvovao i potpredsjednik Mešihata dr. Rešad Efendija Plojović. On je tom prilikom istakao da nas sa ovakvom djecom očekuje svjetla budućnost. Radostan sam, kao i svi vi, što sam danas bio u prilici svjedočiti ovome prelijepom danu, 10. od mjeseca Ramazana, a ovaj vaš program je baš za 10. Tako da se to potrefilo, iza nas je trećina mjeseca, ulazimo u drugu trećinu, dio Allahove milosti, ako nam je, ako Bog da inšallah, budućnost kao ova svijetla, razdragana, vesela lica ove naše omladine, ako Bog da inšallah, ulazimo u još ljepši dio mjeseca Ramazana, a svakako očekuje nas, ako Bog da inšallah, i svijetla i vesela budućnost. Neka vam je hajirli i mubarek mjesec Ramazan, želim vam još puno ovako lijepih programa, a svakako i uspjeha koje ova škola, vi kao njeni đaci, kolektiv i roditelji zaslužujete. Vjeroučiteljice su naglasile da je vjeronauka veoma bitan činilac u obrazovno-odgojnom radu ove škole. U mjesecu Ramazanu koji je u toku, učenici su bili veoma zainteresirani da organizujemo, mi koji predajemo vjeronauku kao i ostali profesori su bili uključeni da organizujemo nešto što se zove priredba ili jedna velika radost djece u mjesecu Ramazanu. U njemu smo, u toj priredbi smo izveli sve ono što je vezano za mjesec Ramazan, recitacije, ilahije i sve ono što smo radili proteklom periodu. Važno je bilo da uključimo sve one važne elemente vjeronauke, važne elemente mjeseca Ramazana, kao i želja roditelja da budu prisutni, da vide šta mi to s njihovom djecom radimo i na koji način se ramazanska atmosfera osjeća u našoj školi Avdo Međedović. Mi se nalazimo u mjesecu Ramazanu, mjesecu milosti, oprosta, radosti i veselja. Mi smo to danas i potvrdili. Naši đaci osnovne škole Avdo Međedović zajedno sa svojim vjeroučiteljicama i učiteljicama koje su dale doprinos, priredili smo priredbu. Priredba je obuhvatila sve ono što otprilike đaci uče na časovima vjeronauke za tih 45 minuta i mi smo danas odlučili da to predstavimo njihovim roditeljima kao i medijima i da svi vide da na časovima vjeronauke djeca uče o svojoj vjeri islamu, o namazu, o Ramazanu, o imanskim šartima, o islamskim šartima i o svemu onome što nas čini muslimanima i mi to ovdje potvrđujemo. Cijela emisija večeras na programu Sandžak televizije.